Staropazovčanin Zoran Stošić prošle godine je konkurisao za sredstva za započinjanje sobstvenog posla u okviru programa Pokreni se za posao organizacije ENEKA iz Niša. Zoranova poslovna ideja reparacija starog izrada nameštaja koji nije u asortimanu velikih proizvođača prošla i kriterijume, pa mu je posljedstvom udruženja građana ENEKA kompanija Filip Morris dodelila bespovratna sredstva od 200.000 dinara za kupovinu neophodne opreme. Nakon nešto više od godinu dana Stošić kaže da je rezultat poslovanja malo bolji nego lane nije cvetna situacija jer u okruženje nam je tako kako jeste, znači jako teško je doći do posla, međutim, ako samo kukamo, ništa ne radimo, onda smo u još većem problemu. Tako da trudim se maksimalno da pronađem posao, da ga završim bez obzira da li je to simbolična zarada ili je to zarada koja je vredna pažnje. Ne pravim podjelu poslova koje treba i koje ne treba raditi, znači svaki posao, svaka mušterija, je bitna i to mi je princip koga se držim. Znači, u odnosu na prošlu godinu malo je bolje. Sad nadam se da će sljedeća godina biti još bolja vezano za poslovanje. Kaže da je saradnja sa Enekom i Filip Morisom i dalje dobra. Od momente kad sam dobio tu pomoć za kupovinu opreme, par puta su me kontaktirali sa pitanjem da li treba još nešto. To su nekoliko puta bili kursevi koji su organizovani da li za knjigovodstvo, za vođenje poslovanja, za unapređenje poslovanja. Posle toga imao sam isto jedan kurs koji se odnosi na 3D vizualizaciju jer bilo je pitanje da li treba nešto. Ja sam rekao ok, za moj posao, znači proizvodnje namještaja, opremanje prostora, jedan kurs 3D prikaza bio bi mi ok, neko znanje već imam, međutim kurs koji su mi izbedili je još doprineo da neke stvari koje nisam znao naučim, da one koje sam znao malo usavršim i jedina moja obaveza bila je da taj kurs 3 crtanja završim. U ovom momentu ima neke najave da će možda biti nekih kurseva na sličnu tematiku koji se odnose na CNC programiranje i korištenje CNC mašina, što bi isto bilo jako korisno vezano za izradu namještaja. E sad je samo pitanje da li će biti sredstava u fondu ako bude vjerujem da će opet po istom principu da se uspostavi kontakt i da se realizuje neki od tih kurseva. Ono što bi isto htio da pohvalim vezano za ene i Filip Moris jeste da su oni negde u julu mjesecu, možda i neki dan ranije, izbacili jednu interaktivnu mapu. Na toj mapi su ubacili sve preduzetnike koji su korisnici ovog programa. To u početku, možda nije toliko bitno. Međutim, za neku buduću saradnju i povezivanje ljudi koji su korisnici ovog programa i, s druge strane, razmenu iskustava, prenošenje nekih dobrih iskustava nekom drugom, pokazivanje i, i naglašavanje onoga što možda nije dobro u poslovanju, može nekome da uštedi vrijeme, može da uštedi novac. U posljednjih 4-5 godina u okviru ovog programa je osnovano ili unapređeno oko 300 malih preduzeća u Srbiji.